Danas je ovdje pokazna vježba svih pripadnica civilne zaštite. Demonstrira se prema djeci iz dječjih vrtića i osnovne škole. Rad vatrogasaca, Crvenog križa, hitne gorske službe, područnog ureda civilne zaštite Rijeka, civilne zaštite Primorsko-goranske, gdje svako u svom segmentu pokazuje specifične dijelove vježbe. Za kazat je da djecu učimo korištenju svih telefona hitnih službi, da djeca znaju javiti se, zatražiti pomoć i da znaju da će im pomoć doći na mjesto intervencije. Treba naglasiti da svaka služba obučava svoje pripadnike, da su to pripadnici koji koriste svaku priliku za uvježbavanje. Uvježbavanje koristi se kod nekih redovnim radnim danom, neki imaju na mjesečnoj razini i kao takvi gledamo napraviti i obaviti da naši građani budu sigurni i imaju povjerenje u pripadnike civilne zaštite.